Jer nam se rodi dijete, sin nam se dade, vlast počiva na plećima njegovim, čudo od savjetnika, glas i ime njegovo, jaki Bog, otac vječni, knez mira. Izaija, poglavlje 9, stih 6, Biblija, Stari Zavjet. No anđeo je reče, ne boj se, Marija, ta našla si milost u Boga, evo začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. Luka, poglavlje 1, stihovi 30-31. Oni saslušavši kralja pođoše i gle, zvijezda koja vidješe izlazak, iđaše pred njima sve dok ne stiže, zaustavi se povrh mjesta gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velikom. Matej, poglavlje 2, stihovi 9 i 10. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome, u dane Heroda kralja, gle, mudrac se sa istoka pojavšu u Jeruzalemu i raspitujući se, gdje je taj novorođeni kralj židovski. Vidje smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođu smo pokloniti. Matej poglavlje 2, stihovi 1 i 2, Biblija, Novi Zavjet. Rođenje Isusa Krista bilo je ovako. Kad je njegova majka Marija bila zaručena s Jospom, nađe se da je bila začela po Duhu Svetom, još prije nego se sastaše. Matej poglavlje 1, stih 18, Biblija, Novi Zavjet. Uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove, zlato, tamjan i smirno. Matej poglavlje 2, stih 11, Biblija, Novi Zavjet. I riječ tijelom postade i nastani se među nama i vidio smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti i istine. Ivan poglavlje 1, stih 14, Biblija, Novi Zavjet. Sretan Božić svima. Neka vam dragi Bog podari puno mira, sreće i zdravlje vama i vašim obiteljima. I evo najbolje čestitke za Božicu. Znači stihovi iz Biblije, koji su prelijepi iz Biblije koja je Božja riječ i apsolutna istina. Ugodno provedite blagdane sa svojim najmilijima i iskreno vjerujte. Sretan Božić, još jednom.